Hvala prije svega na dolasku, znam da je dan prepun događanja. Evo ja bih odmah krenuo sa presicom da ne gubimo vrijeme. Nažalost, poskupljenje za naše građane nisu novina. Cijene gotovo svih artikala u maloprodaji divljaju, vlada je nemoćna ili ne želi učiniti ništa oko toga, pa građane prepuštaju na milost i nemilost uvoznih, maloprodajnih i inih lobija. No, kako sam rekao, to nije ništa novo. Međutim, tamo gdje vlada može intervenirati, to radi jako selektivno. Tako smo gledali prepucavanje u maniri meksičkih sapunica između ministra Filipovića i njegovih sekundanata u Gradskoj skupštini grada Zagreba s jedne strane i gradonačelnika grada Zagreba Tomaševića s druge strane oko poskupljenja vode u Zagrebu. Prvo najavljeno za 15%, zatim na 7,5%, a sada izgleda da poskupljenja neće biti, dok je najdeblji kraj valjda u ovoj trakavici izvukao direktor vodoopskrbe i odvodnje. No ono što je bitno i pozitivno u svemu ovome jest da Zagrepčani ne plaćaju skuplju vodu. Prema svemu sudeći i prema tome kako rade, HDZ je voljan ovakve poteze vući samo tamo gdje ne obnaša vlast na lokalnoj razini. Evo primjerice Vukovarsko-srijemske županije i grada Vinkovaca, gdje je od nastanka moderne Hrvatske na vlasti HDZ. Uspjesi vladanja lokalnog HDZ-a ogledaju se u činjenici da je ta ista županija jedna od najsiromašnijih u Hrvatskoj, najnerazvijenijih, kao i u činjenici da je to jedna od županija koja najbrže gubi stanovništvo. Za vodoopskrbu na području grada Vinkovaca, odnosno na području te županije, Vinkovački vodovod i kanalizacija skrbi za 2 grada i 15 općina. U sveopćoj tišini, s vrlo slamežljivim najavama i bez rasprave na gradskom vijeću, došlo je do malih korekcija u cijeni vode, dok bi mi u narodu rekli velikih poskupljenja u veljači. Početkom ovog mjeseca potrošači su počeli dobivati nove račune i ostali zatečeni. Naime, fiksna naknada poskupila je sa 1,45 eura na 2,77 eura ili 90%. Isporuka vode, to jest vodoopskrba, je bila 0,56 eura po kubnom metru, a sada je 0,73 eura po kubnom metru, što je poskupljanje od 31%. Dakle, računi sa potrošnjom od 5 metara kubičnih u siječnju su bili 8,92 eura, a u veljači 11,40 eura. U dopisu koji su slali potrošačima, poskupljenje opravdavaju činjenicom da se cijena vode po kubnom metru nije mijenjala od 2011. godine. Oni s malo boljim pamćenjem znaju da je Gradsko vijeće grada Vinkovaca još 2019. donijelo odluku o poskupljenju vode za 2 kune. Još jedna u nizu HDZ-ovih istina. Naravno, nije to jedino poskupljenje s kojima se susreću građani Vinkovaca. Tako je prije nekoliko mjeseci poskupilo i parkiranje za 50%. Valjda zbog rata u Ukrajini, jer znamo da je Ukrajina najveći izvoznik parkinga u Vinkovcima. Ili je možda posrijedi ipak još jedna HDZ-ova korekcija. Nisam primijetio u međuvremenu da je ministar Filipović išta rekao o ovim poskupljenjima. Baš kao ni HDZ-ovi vijećnici u Gradskom vijeću grada Vinkovaca ili zastupnici u Hrvatskom saboru. Valjda je sasvim u redu i opravdano kada HDZ-ova vlast povećava cijene, a nije kada to čine druge lokalne vlasti. Kada to radi HDZ, onda su to korekcije, štićenje potrošača i unapređenje usluge, čisto ako niste znali. A kada to rade drugi, onda je to poskupljenje. Ili pak Zagrepčani zaslužuju angažman ministra osobno, dok građani Vinkovaca i okolice ne. Čini se da je i ministru Banožiću sasvim ok plaćati skuplju vodu, možda i u novoj APN-ovoj nekretnini. U svakom slučaju, na djelu je licemjerje i dvostruke vrijednosti HDZ-a. Ono što najviše čudi je da je lokalna oporba po ovome pitanju potpuno tiha, uz iznimku vijećnika ključa Hrvatske u Gradskom vijeću Vinkovaca, gospodinu Goranu Kajkiću, čije je nezadovoljstvo također naišlo na vrlo skroman odaziv lokalnih medija. Čovjek bi svega ovoga mogao dobio dojam da HDZ-ova vlast radi odličan posao, a odličan posao HDZ-ovih vlasti se obično, kao i u ovom primjeru, lome na leđima građana i potrošača. Dok su predsjedniku vlade, Andreju Plenkoviću, puna usta projekta Slavonija, dok se periodički hvali brojkama ulaganja u istok Hrvatske, dok predano obilazi nove društvene domove i slačionice lokalnih nogometnih klubova, ne razmišlja koliko je stvarna kvaliteta života građana kojima podiže svu tu infrastrukturu, od čega plaćaju račune i štiti li itko uopće njihove interese. Jer tu je HDZ,
nepogrešiv i neprikosnoven, da spriječi poskupljenja i opravda korekcije tamo gdje je na vlasti. Gospodine Plenkoviću, Banožiću, Filipoviću, očekujem istu reakciju za građane Vinkovaca i okolnih općina kao što ste reagirali za građane Zagreba. Dok ne budete jednako tretirali sve građane, dok ne budete jednako štitili i Zagrepčane, i Vinkovčane, i Vrgorčane, i Osjećane, i Varaždince i tako dalje, dok ne prestanete podizati Potemkinova sela na istoku Hrvatske i zaista se ne počnete brinuti za standard građana u Slavoniji, Baranji i Zapadnom Srijemu te kvalitetu njihovog života, do tada će vaš projekt Slavonija biti farsa i još jedan u nizu HDZ-ovih PR projekata u maniri najvještijih spin doktora, dok uvjeravate građane da ni sami ne znaju koliko dobro žive.